možete nam se predstaviti i predstaviti zvijezdu sajma? Ja sam Igor Nevistić, direktor firma Pearl Sea Yachts. Firma se zove malo strano, ali 100% domaće vlasništvo. Firma je Zagreba, proizvodnjena bi u Križu pored Ivanić grada. Nalazimo se na brodu od 31 stopu, 31 kupe. I to je najmanji brod iz naše proizvodnje. A inovativna stvar na ovom brodu su kokpit vrata koja se na daljinski spuštaju i podižu, tako da se kokpit imamo kompletno zatvoren ili kompletno otvoren. To je jedno unikatno rješenje koje nema trenutno niko na svijetu koji se bave proizvodnjom brodova. Recite mi, tvrtka je počela sa proizvodnjom prije koliko vremena? 2010. Od 2010. Radimo pod ovim brendom i od tada nam je proizvodnja u Križu pored Ivanića. Što se tiče potražnje na hrvatskom tržištu, da li ovakve tipove brodova najviše kupuju Hrvati ili su u principu ipak ono to stranci? Većinom su stranci, ali u većini slučajeva brodovi ostaju ipak u Hrvatskoj. Znači, to su ljudi koji su tu iz okolice Hrvatske, a imaju svoje ili kuće ili neke vezove na Hrvatskoj obali. Inovacije o kojoj ste nam govorili, kako ste uopće došli na tu ideju? Pa imali smo jedan zahtjev od jednog kupca iz Švicarske, on je privatni vlasnik tog broda, koji je zaljubio se u ovaj model, ali nam je rekao kako je kod njih u Švicarskoj se svako 10 minuta promijeni vrijeme i on želio da ima kokpit zatvoren sa tvrdim vratima, a ne sa ceradom. I onda nas je on natjerao da napravimo ovako rješenje. Imali smo u opciji obično. Toga nije pristao na to, nego je tražio da to bude ili sve otvoreno ili sve zatvoreno. I tako da smo u razgovoru s njim došli do ovoga rješenja, a onda smo mi sami složili dalje cijelu situaciju. Što se tiče preinaka, znači kada neko dođe do vas i ima neke želje, koliko ste fleksibilni u tom smislu da možete promijeniti nešto što se može promijeniti? Znači, ako je fleksibilnost od 0 do 100, mi smo 100. Znači, kompletno sve se može, što je tehnički izvedivo, kupci mogu personalizirati taj brod. I mi upravo jesmo tako koncipirana firma, znači mi ne radimo neke velike serije, niti to želimo raditi u budućnosti, nego želimo raditi male serije personaliziranih brodova. I koliko je to brodova na godišnjoj razini? Pa ovisno o veličini, nekad radimo 5, nekad 7, nekad 10, tako nekada. To nam je nekakva trenutno neki kapacitet. Znači za ovu godinu koliko je brodova planirano? Pa ove godine imamo razvoj još jednog novog broda, 36 hardtop, tako da ćemo ove godine izbaziti, mislim, negdje oko 5. Što vi mislite o hrvatskoj brodogradnji? Da li je to grana koja je u problemima ili je to zapravo samo pitanje proizvođača? Pa Hrvatska, moramo razlikovati hrvatsku brodogradnju, velike hrvatske brodogradnje i male hrvatske. Znači, mala hrvatska brodogradnja mislim da ima svoje mjesto na svjetskom tržištu, pogotovo europskom. Mi smo tu na najljepšem dijelu Jadrana, na najljepšem dijelu Mediterana, tako da puno ljudi gravitira prema Jadranskoj obali i mislim da je čak i njima interesantno kupiti hrvatski brod, jer onda znaju, mogu ga servisirati, znaju sve o njemu, mogu imati super support u after salesu. Što se tiče materijala koje upotrebljavate i neke završne obrade, postoje li možda nešto znakovito za vas? Pa u samom procesu proizvodnje plastičnih dijelova koristimo se metodom vakuumske difuzije. Znači, to je jedna inovativna metoda koja je u ovoj branši uspostavljena možda prije nekih 10 godina na svjetskom nivou.
malo se upotrebljava u Hrvatskoj, međutim radi se o tome da se ti plašni dijelovi izrađuju na vakum, čime se dobiva čvršća i lakša konstrukcija, što je kod brodova jako interesantno. A što se tiče svih ostalih materijala, gledamo u namještaju staviti većinom hrvatski hrast, domaće. Od tapicirunga i tih stvari to uzimamo od renomiranih svjetskih proizvođača iz Italije i Francuske. A motorizacija je većinom Volvo Penta, međutim to također se može personalizirati prema želji kupca. Što se tiče vaše produkcije, mi se trenutno nalazimo na brodu koji je manji od onih koji ste do sada predstavljali na Zagrebačkom velesajmu. Dakle, ovo je najmanji model u našoj ponudi, 31 stopu, poslije toga imamo 33 stope, 36 stopa, zatim 40 sa Flyridge-om i najveći 56 stopa coupe kojega smo predstavili 2017. na Zagrebačkom velesajmu i to je najveći brod u povijesti Zagrebačkog velesajma koji je i tada izložen na ovom sajmu.